Na sjednici Županijske skupštine Zagrebačke županije prihvaćen je polugodišnji izvještaj o izvršenju proračuna za prvih 6 mjeseci 2022. godine. Ukupni prihodi koji se odnose na županijski dio proračuna ostvareni su u iznosu nešto većem od 332 milijuna kuna. Ispunjeni su na razini od 51,65% plana, dok su ostvareni rashodi u iznosu nešto većem od 172 milijuna kuna, to jest 26,72% plana. Pa u redu. Što se tiče izvršenja proračuna, ona je po meni uobičajena. Mi imamo 51%, znači 330 milijuna kuna smo prihodovali, što je vrlo bitno, jer se tu pokazuje koliko smo precizno planirali. Dakle, nemamo nekakvih rupa u našem proračunu. Normalno da smo 182 milijuna kuna potrošili, dakle, to je mala realizacija kad bi na taj način gledali, no to je zbog toga što se u ovom trenutku i u ovom prvom razdoblju raspisuju natječaji, gledaju ko su na natječaju prošli i to je određeno razdoblje koje treba proći. No evo, kad bi već sad gledali realizaciju za prvih 8 mjeseci, ona se je bitno poboljšala. Tako da možemo biti sigurno zadovoljnim ovim izvršenjem proračuna, velim prvenstveno zato što se vidi da smo proračun izuzetno kvalitetno planirali. Na sjednici je prihvaćen program dodjele potpore male vrijednosti poljoprivrednicima za ublažavanje i djelomično uklanjanje posljedica prirodne nepogode tuče na području Zagrebačke županije, a vijećnike su zanimala i drugi načini pomoći županije prema poljoprivrednicima. Zagrebačka županija pomaže svojim poljoprivrednicima, osjetiti poljoprivrednih kultura na način da sufinancira kamate za kredite za one koji su uzeli kredit za sjetvu, to uključujući 15.11. ovoj godini, a povrat je 100% kamata, maksimalno 4% kamatne stope. Potpisali smo ugovor sa 4 banke, svi poljoprivrednici koji su u sustavu registra poreznih obveznika mogu se javiti ako imaju kredit i ostvariti pravo na potporu. Druga skupina su oni koji žele povrat za kupnju repromaterijala, znači sjemena, presadnica, gnojiva, stačnih sredstava, mogu ostvariti pravo na povrat 50% prihvatljivih troškova, minimalno 2000 kuna ako su imali ulaganja, a maksimalno mogu dobiti 3000 kuna povrata po jednom gospodarstvu. Znači, poljoprivrednici u ovoj godini mogu ostvariti pravo na potporu od 1 milijun kuna za pomoć u sjetvi poljoprivrednih kultura. Na aktualnom satu vijećnike je zanimalo i kako napreduje obnova od potresa, te da li je županija dobila sredstva iz Europskog fonda solidarnosti za sanaciju šteta na školskim objektima. To su bila sredstva za potres i ono što u ovom trenutku očekujemo, to je 8 škola i 7 dvorana koji čekamo za oporavak i otpornost da prijavimo. U ovom trenutku što će od toga proći ne znamo, a to se opet nadoveza na ovaj prethodni odgovor da mi moramo znati, evo u ovom trenutku, znači imate 8 škola i 7 dvorana koje ste prijavili, a vi ne znate koliko će županiju koštati i koliko ćemo mi sredstva morati uložiti. Ako daj Bože i sve to prođe. Dakle, samo želim reći da ćemo sve ono što treba i dalje financirati. Pojavljuje se problem energenata o kojima svi pričaju, jel' tako? Moramo vidjeti koje su mjere vlade da bi onda mogli reći što mi moramo planirati. Jer sigurno ne možemo dozvoliti da nam energenti budu problem u osnovnim i srednjim školama. Hoću reći da će županija sigurno sve ono što je preuzela završiti i nadam se mnogim novim projektima. No u ovom trenutku ima nekoliko nepoznanica koje nadam se da ćemo riješiti prije donošenja proračuna. Kao i kako napreduje projekt Regionalnog centra kompetentnosti u strukovnom obrazovanju. Pa što se tiče centara izvrsnosti, sigurno nećemo stati samo na ta dva, kao što ničemu ne stajemo. No vi morate znati, ono što stalno govorim, mi smo jedna županija koja ima jednu sreću, a to je da imamo jako dobar proračun. Naš proračun se izvanredno puni i mi tim proračunom možemo puno stvari napraviti. Ali možda ponekad zaboravljamo da nije to baš proračun koji je opet nepotrošiv. Jer vi ste danas čuli na aktualnom satu puno pitanja. Ali znate, ta su vam pitanja jako, jako vrijedna. Osnovne škole. Dakle, mi ako pričamo da osnovno školstvo sad završavamo ciklus od 40 milijuna kuna, onda znamo o čemu pričamo. Dakle, mi ćemo u svemu što možemo ići dalje, koristit ćemo maksimalno EU sredstva, dakle s onom što nam se pokaže kako treba. Ali u ovom trenutku Zagrebačka županija niz projekata, upravo Regionalni centar kompetentnosti, niz škola koja su potrebne, hvala Bogu da ima djece, i mislim da upravo u izradi ovog proračuna koji planiramo
znači za sljedeću skupštinu ćemo biti vrlo pažljivi i vrlo odabrati one najbolje projekte koji nam u ovom trenutku trebaju. Također, vijećnik je zanimalo koliko je specijalizacija odobreno od strane Ministarstva zdravstva za Dom zdravlja Zagrebačke županije, te koje sve u projekte ugovorio Zavod za hitnu medicinu Zagrebačke županije. Dao nam je svima vrlo optimističan odgovor. Dakle, da se za sada stvari pozitivno razvijaju i da bi kroz 5 godina praktično sve naše zdravstvene institucije kojima upravlja Dom zdravlja Zagrebačke županije u svim našim središtima gdje djeluje imali i bili u stanju pružiti određene specijalističke potrebe našim građanima i ne bi se trebalo odlaziti iz tih središta. Dakle, mi sad razgovaramo u ovoj godini o 80 novih specijalizanata. Provedeni su dakle svi natječaji, čak i su i neki ponovljeni jer je 9 osoba odustalo od tih specijalizacija i pretežiti dio je tu u okviru obiteljske medicine, ali sa ovih skoro 30 specijalizacija i osim obiteljske medicine vjerojatno će se zadovoljiti potrebe u Zagrebačkoj županiji. Kraj je vijećnike zanimalo u kojoj su fazi natječaj za pročelnike upravnih tijela Zagrebačke županije. Dakle, mi smo natječaj za pročelnike proveli na način kako se to i treba. Svi su imali pročelnici iste uvjete, svi su se koji imaju uvjete mogli javiti i povjerenstvo je izabralo one koji su bili najkvalitetniji. Ono da se je odgodilo jedno određeno vrijeme je ona stvar na koju mi ne možemo utjecati. Vi znate da se danas svatko može žaliti na bilo koju odluku koja njemu osobno ne odgovara, ali mislim da je ovo zadnje da mi možemo sad provesti tu odluku. Govori o tome što sam govorio, da je sve ono što smo mi radili napravljeno onako kako je trebao biti taj natječaj proveden i na kraju sada i završen. Da, nisam zadovoljna, zato što je postupak očito bio netransparentan, a i činjenica da je cijelo postavljanje izbor novih pročelnika trajala više od 2 godine zapravo pokazuje da je SDP tada kad je govorio da se radi o političkoj smjeni pročelnika bio u pravu i da nije uopće bilo razloga profesionalnog da se pročelnici tada novom reorganizacijom županijske uprave razriješe i biraju novi. Dakle, stajali smo 2 godine, govorimo o odjelu koji je financijski najjači odjel u Zagrebačkoj županiji, počela je školska godina, ima jako puno problema, pred nama su i projekti koje treba kandidirati na oporavak, dakle, između ostalog škola u Jastrebarskom o kojoj smo toliko govorili i zapravo sve stoji čeka se novi pročelnik. Valja istaknuti da je donesen i akcijski plan energetske učinkovitosti Zagrebačke županije za razdoblje od 2022. do 2024. godine, kojeg je izradila Regionalna energetska agencija Sjeverozapadne Hrvatske.